I prije svega očevi, posebno majke, članovi obitelji naših poginulih vitezova, poštovani gospodine izaslaniče, državni tajniče, poštovani svi. Ovo je 30. godišnjica jednog velikog, povijesnog dana za Sisak. 400 godina ranije Sisak je odoljevao najezdi Osmanlija. 400 godina kasnije, danas ovdje na komemoraciji, odnosno na polaganju vijenaca na sisačkom groblju Viktorovac, slušali smo molitvu i katoličkog svećenika, velika većina Hrvata su katolici, islamskog bogoslužitelja. I to je sjajno, i to je lijepo, i to je valjda jedino mjesto u Hrvatskoj na kojem se to događa. I bilo bi dobro da ih ima više. Prije 400 godina ovdje se branio Zagreb. Sisak je uvijek bio grudobran Zagreba. Da bismo se vratili u to vrijeme samo na trenutak, a moramo se vratiti, paralele postoje, nisu kategoričke, neke stvari se ne mogu uspoređivati. Međutim, tada je Sisak, odnosno Sisačku utvrdu i ovaj prostor branilo jedva 5000 kršćanskih vojnika. Toma, Erdedi, Bakač, mađarski plemić. U nekim drugim vremenima ne bismo se najbolje slagali, tako da je izbor upravo njegovog imena za ime ove brigade prilično kulturološki široka gesta. Ko god je to odlučio, očito je razmišljao široko. U najtežem vremenu, koje nije trajalo tjednima, nego dvije godine, prošlo manje od 3000 ljudi. Jako mali broj najhrabrijih među nama. U vremenu u kojem ovdje više nije bila samo jedna utvrda i par sela, nego grad od 80.000 ljudi, država od 4.700.000 u to vrijeme, narod koji u međuvremenu prerastao u političku naciju, organizirao se i na kraju borio za svoju državu. 5000 prije 400 godina, 2,5 hrabrih, onih najhrabrijih među nama. I zato uvijek moramo pamtiti, ali uvijek imena tih 27, a u nekim postrojbama i više ljudi koji su poginuli za Hrvatsku, koji su u to ljeto 91. godine, kada Europa ne izgleda kao 593. kada je Budimpešta već 50 godina pod potpunom vlašću Osmanlija i ostaće još 100 godina, nego govorimo o Europi u kojoj se sklapaju međunarodni ugovori o priključenju i asocijaciji, u kojoj je Poljska, Mađarska, Čehoslovačka već pridruženi član Europske unije, a ova Hrvatska, tada još uvijek dio Jugoslavije, ovi Sišćani koji su radili, proizvodili, stvarali, zarađivali, potpuno opravdano, ljudski, kao mladi muškarci uglavnom, i nešto žene, muževi ili samo sinovi u tom trenutku sanjaju o životu, novcu, zaradi, napretku zajedno sa svojim sugrađanima, braćom, drugih vjeroispovijesti, islamske prije svega, i bore se za svoj dom, što jesmo. Bez toga nismo ništa. Nacija postoji dok postoji vjera u nju. Ona može biti okupljena oko više stvari. I oko religije, i oko zajedničke priče, i oko teritorija, a najčešće oko svega toga. Kako to izgleda kad nikako ne izgleda, vidjeli smo ovih dana u Afganistanu. Zemlja za koju nitko nije spreman riskirati ne postoji. I zato nema smisla plakati za tim. Dragi prijatelji, dragi Sišćani, Sišćanke, ovdje sam bio prije nekoliko mjeseci na obilježavanju prvog samostalnog bataljona, 57. koji je kasnije prerastao 57. brigadu. Dakle, bili ste među prvima. Bili ste grudobran Zagreba koji se ne bi razvijao kao što se razvijao, ne bi se bogatio, ne bi se gradio, ne bi fino mirisao, ne bi lijepo jeo, da nije bilo onih koji su bili tu da prsima zaustave protutežu i protutežnju svakog vremena, onog vremena, ovog vremena. Tako i Beč, tako i svi oni ovdje vojnici koji su branili ove prostore, koji su u pravilu, kada maknemo nekoliko plemića i stjegonoša, bili običan, mali, u pravilu slavenski narod, Hrvati, Srbi, kako kada, kako koji, kako gdje i u kojem ratu, a nadam se da je ovaj pobogu više zadnji i da nakon svega konačno moramo živjeti mirno, dosadno, obnoviti ovu Barutanu europskim fondovima. Znam da ovo neće
nositi bog zna kakav novac, a s obzirom da ti europski fondovi i tako idu na puno beskorisnih stvari, ali i korisnih stvari, borimo se za svaki euro europskih novaca. Hrvatska i zakona o odlikovanjima i priznanjima Republike Hrvatske, a na prijedlog državnog povjereništva za odlikovanje i priznanja, predsjednik Republike Hrvatske donio je odluku o dodjeli odlikovanja redom kneza Domagoja s ogrlicom za pokazanu osvjedočenu hrabrost i junaštvo u Domovinskom ratu. Odlikuje se umirovljeni brigadni general Vlado Hodalj. Posmrtno odlikovanje preuzima gospođa Lidija Hodalj, supruga.